طلباء ramtelji, prvoredu želim pozdraviti obitelji poginulih ramtelja, roditelje, supruge, djecu i svaka i širu južnu rodbinu od ovih ramtelja čije slike su ovdje izložene u ovom prostoru, evo o kojem ste čuli nekoliko riječi kako je to sve krenulo. I ja ovom priliku zahvaljujem se svima na nekoj bilo koje vrsti potpore da uradimo koliko toliko osjećanje i osjećamo osjećanja na ove ljude i na našu ne tako davnu prošlost. U početku smo, posle rata, u početku smo podigli većinu spomenika po mjesnim zajednicama u gradu, u znak sjećanja na sve žrtve kroz našu povijest, a znamo svi da je naša povijest dosta teška u smislu žrtve koju je naš narod podnio za sve ovo dosta što smo preživjeli. Ali evo, ja se nadam da nisu te, i moram vjerovati da nisu te žrtve uzalud i svih ratova, a posebno iz ovog našeg domovinskog rata, jer ipak smo tada po prvi put izborili se za slobodu u kojoj smo izravno kao narod sudjelovali. I evo i do danas držimo tu slobodu u našim rukama. Ja znam da imamo razloga stotinu da nismo zadovoljni, vjerovatno i branitelji naši koji nas dozno gledaju, vjerovatno imaju primjedbi na sve ovo što se događa, ali jednostavno živimo u takvom društvu i takvom okruženju gdje, evo, zbog cijele naše povijesti nismo imali lakog puta do naše slobode i prava koja kao civilizirani narod zaslužujemo. A evo vidite u svijetu šta se sve događa zbog tih nepravdi kojih je pun, koji se doći svaki dan raznih tih nepravdi i prema pojedincima i narodima i tako dalje. Ali evo, pored svega toga pokušavamo se nositi sa svim tim problemima. A što se tiče naših branitelja, ovo ja mislim da svakako nije točka na i, što se tiče sjećanja na njih. Dosta je toga napisano, evo, rekao sam spomenika. I mislim da u ovom gradu bi trebao možda biti po meni i možda baš u ovim prostorima danas sutra kad budu projektirani jedan spomenik koji će baš biti obilježiti ove ljude koji su iz domovinskog rata. Tako da ne smijemo dozvoliti, evo čuli ste da će ovdje biti ovaj prostor gdje će mladi imati priliku da upoznaju tu našu povijest i to je možda najvažnija zadaća nas živući danas, da ovo što smo žrtvovali i ove žrtve, da prenesemo nekako na mlade, da osjećaju tu težinu te naše prošlosti, jer nekako čini mi se danas mladi su izloženi svim mogućim tim medijskim informacijama i dezinformacijama, nekvalitetnim iskrivljavanja, svjedoci smo iskrivljavanja naše povijesti od ljudi koji ne bi smjeli, koji obnašaju određene visoke političke dužnosti, olako izjašnjavaju se o našoj povijesti. Kad su u pitanju žrtve, mislim da bi svakako govori o toj povijesti trebali biti oprezniji, jer treba cijeniti i svačije žrtve, pa tako i svoje. Evo, dragi naši branitelji, rodbino,
a i ovo i vi iz medija, ovdje vidim da vas ima dosta. Volio bi da sa ovog večerašnjeg događaja u sklopu, nekako se uklopilo ova svibanjska sjećanja, kad smo svi prije 28 godina odahnuli, bez obzira što na ovom našem prostoru širokog vrijeđa nije izravni borbi bilo, ali bili smo raketirani, bombardirani i tako dalje. Ipak smo odahnuli na današnji dan prije 28 godina i ne smijemo zaboraviti na te dane. Evo, ja vam želim vama svima da u životu evo, imate puno zdravlja, a naravno treba nam svima svi zajedno da guramo ovu našu današnjicu kako možemo bolje, da bi našim ovim novim generacijama bilo, da bi prošli možda kroz svoj život bolje nego što su mnogi do sad prošli. Evo, hvala na pozornosti i svako vam dobro živjeti. Hvala gradonačelniku grada Širokog Brijega, gospodinu Miri Kraljeviću.